U okviru projekta Herit Data Dubrovačka razvojna agencija DURA izradila je za Knežev dvor u Dubrovniku novi multimedijski vodič za mobilne uređaje. Uz detaljan audio vodič koji posjetitelja prati kroz postav dvora, aplikacija nudi i 5 video priloga s elementima proširene stvarnosti koji daju uvid u važne priče iz života iz doba Dubrovačke republike. Sadržaj vodiča razvijen je u suradnji s Dubrovačkim muzejima. Osim multimedijskog dijela, vrlo važan element aplikacije je detekcija broja ljudi u stvarnom vremenu. Ovisno o broju ljudi u dvoru, posjetiteljima se prezentira jedan od 2 različita narativa. U vrijeme slabije posjećenosti dvora, posjetiteljima se pokreće duža verzija audio vodiča s elementima proširene stvarnosti, a u satima veće posjećenosti posjetiteljima se predstavlja kraća verzija multimedijskog vodiča. Na ovaj način pokušat će se potaknuti posjetitelje da dođu u muzej u vrijeme izvan vršnih sati kada im se nudi detaljni vodič kroz muzej. Vodič je dostupan na platformama Android i iOS. Cilj projekta Herit Data je identificirati inovativna rješenja uz potporu novih tehnologija i velikih podataka, a sve u cilju boljeg upravljanja turističkim tokovima na lokalitetima od iznimno važne prirodne i kulturne baštine. Partneri projekta diljem Europe dijele zajednički stav. Nije problem sam turizam, niti broj ljudi koji posjećuju mjesta, već kako se upravlja turističkim tokovima. Pratite projekt Herit Data.